Još kao djevojčica Elma je voljela crtati. Lijepe trenutke i važne osobe oslikavala je i bilježila na papiru. Sve je počelo od malih nogu. Znači, djeca inače vole da crtaju, ali nekako sa godinama to prestaje, ta ljubav se gasi. A kod talentovane djece je sigurno da raste sa godinama, tako isto kod mene, znači sve više sam se zanimala, interesovala za znači, crtanje, crtala sam sve što sam vidjela. Tako su i danas, nakon 20 desetljeća, štafelaj, kist i olovka, sve što je potrebno za umjetnička djela. Slikanje je njen život i velika ljubav. Njezina soba, njezin kutak, mjesto je gdje njezine inspiracije i ideje postaju stvarnost. Darovita slikarica, istinska umjetnica, svoj hobi pretvorila je u posao. Kad sam diplomirala, od tada su prošle 2 godine i vidjela sam da je jako teško doći da se nađe neki posao, znači doći do posla. Pa sam onda odlučila uz nagovor sestre, znači govorila mi je stalno zašto ne bi stavila. Meni je nekako bilo neugodno da to tako na takav način stavljam i prodajem, ali eto ipak sam se odlučila, znači stavila sam te neke portrete koje sam imala i označila bih ljude koje sam uradila i onda bi vidjeli njihovi prijatelji i tako se to počelo. Tako je to počelo da se širi i nekako baš portreti su postali trend. Ljudi ih naručuju za poklone, vjenčanja, godišnjice, rođendane. Za vrijeme našeg razgovora s Elmom, portret jednog dječaka dobivao je obrise koji su sa svakim dodirom olovke odavali stvarnost i dubinu njegovog lika. Najbitnije mi znači kada radim ovoga dječaka, prvo postavim se i da uhvatim njegov karakter, znači onu njegovu dušu, da tako kažem. Preniti trenutak ili osobu s fotografije na papir zna biti iznimno zahtjevno. Nekad znam početi, uradim pola i onda vidim da nije to, to zgužvam, bacim. Nekad mi krene baš ono bez problema. Sve zavisi od mog raspoloženja i naravno od slike koju imam pred sobom, koju gledam, mislim, fotografija ili jasna, nije li. Za razliku od brojnih mladih koji su napustili svoju rodnu grudu i prošli trbuhom za kruhom, Elma je odlučila ostati. Uložila je veliki napor i trud da ostane i živi u Mostaru, u svom domu i radi posao koji voli, umjetnost koju živi. Njezina poruka mladima koji su u dvojbi otići ili ostati bila bi: ako nešto već neki ljudi rade i počnu da rade, znači da rade najkvalitetnije što mogu, jer se trud sigurno ih isplati. Umjetnost nema svoju cijenu. Umjetnost je teško mjerljiva i još teže od iste se živi. Elma smatra da su cijene umjetničkih dijela svedene ispod minimalca, jer umjetnost nije cijenjena koliko bi trebala biti. Što se tiče zarade, mogu zaraditi onako neku solidnu platu, a da sada je to nešto dovoljno, recimo, za neki dostojanstven život nije. Treba se i mimo toga, znači, nešto još raditi. Tehnike izrade njezinih dijela su brojne. Iako mnogi umjetnici svoje tehnike kriju, Elma savjete nesebično dijeli. Želje kupaca su razne, ali ipak se najviše naručuju portreti. Radim, znači, suhim crtačim tehnikama, znači, radim ovako grafitolovka, ugljen, a također radim i pastelama. To su kao ono portreti u boji što vidite na mojoj stranici, te njih radim pastelama. A pored toga također koristim slikarske tehnike i radim pejzaže mrtve prirode i to. Ali portreti su najdraži. Pri narudžbi umjetničke slike potrebno je poslati fotografiju kvalitetne rezolucije kako bi portret bio što originalniji. Kvalitet fotografije zaista diktira kvalitet portreta. Ako nije okej, ako nije jasna fotografija, onda ja nemam mogućnosti da uradim nešto dobro. Mislim, profesionalne su najbolje po mogućnosti, ali ako nemaju profesionalne, onda im mogu neke ovako obične samobitele, ali ono, da imaju dobru svjetlost. Elmina talentiranost poznata je u cijeloj regiji. Svoje ime u umjetničkim kuloarima izgradila je vlastitom kreativnošću i željom za slikanjem, za radom svakog jutra, dana i noći. Znanje i ljubav prema slikarstvu želi prenijeti na druge. Zbog toga Elma uskoro započinje i tečaj slikanja. Do tada uživajte u njenim djelima. Koristite ih kao idealne darove koji će od zaborava zauvijek ukrasti najvrijednije trenutke života, te na taj način ukrasiti vaš ili životni prostor vaših najdražih.